Dobro jutro ljudi, dobrodošli na moj kanal. Evo da vam pokažem šta se desilo jučer cijeli dan. Ja sam to sve jučer posadila što sam imala posaditi. Nisam mogla snimat jer sam htjela završiti. I evo, sad je to sve otprilike gotovo. Možda ću još negdje ubaciti još nešto, ali to ćemo vidjeti. Moram još kukuruz negdje i suncokreta malo. Tako tih stvarčica, to mogu ovako između negdje, vidjet ću. Uglavnom sve je gotovo. Sve raste. Sve raste. Evo da vam pokažem malo je plastenik. Nisam ga otvorila. Joj. Zaboravila je. Vidim je mala bubamara. Mala bubamarica. Ali vidite ovdje. Čak. Dobro. Šta je vruća. Samo malo. Opa. Vruća. Pomice rastu. Ovdje sam ulila vodu da ne moram nosat. Ok, da vam sad pokažem šta sad radim. Još moram ove jagodice isto srediti. I sad trenutno čistim ovo ovdje. Ovaj tu dio gdje su ljekovite biljke. I sad ja to čistim. Ovako, ovo je neven. Ja to čupam, a meni to toliko teško pada. Ja vam to ne mogu pisati, to prvi put u životu osjećam da nešto krivo radi. Na krivo je šta berem neven, čupan neven, mičem neven. On je toliko ljekovita, ja ga moram maknuti. Zato što mi guši ove druge ovdje. Ne raste veliki, onda ove druge stvari nemaju sunca, nema zraka. A htjela bi da mi se ovdje proširi ovo. A ovo je gospena trava. Tako da moram neven maknuti. Ali nije mi dobro dok to radim. Baš mi nije dobro. Ali nemam veze, imam ja njega ovdje. U ovoj drugoj. To je sve neven. I još ću ga ubaciti po vrtlu negdje. Gdje god budem mogla stavit ću. Imam sjemenje i ubacit ću ga pa nek raste. Samo ne znam je li to dobro. Zato što je tu zagnjojena zemlja. Pa ne znam baš je li to dobro za ljekovito da se ono koristi kao čaj ili nešto. Nemam pojma, to moram pročitati. Uglavnom sad to radim. Ovdje pripremamo Rafaelu vrtlić. Biće tih još kantica. Pa ću vam možda i to snimati kako on to radi. I to je to ljudi. Žao mi je što vam nisam mogla snimati, stvarno nisam mogla, htjela sam završiti jučer. I eto, uspjela sam, hvala Bogu. Sad treba samo čekat. Eto, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!